koje su, mislim, jedno od najvećih dostignuća čovječanstva, i to u tom smislu da moramo razumjeti, dok se knjiga pisala rukom, da smo obično dobivali samo jedan primjerak jedne knjige, jeli, a ponekad u nekim većim manastirima i samostanima ponekoliko, znači, znao je biti onaj koji je diktirao i njih 7-8 koji pišu istodobno, jeli, tekst. To su bile iznimne situacije u vrlo velikim manastirima, u vrlo velikim samostanima koji su imali velike skriptorije. Što sam time htio reći? Htio sam reći da pojava tiska znači stvarnu demokratizaciju kulture. Ovi koji su istraživali inkunabule kažu da obično su te prve tiskane knjige u Europi imale otprilike 300 primjeraka. Jel? To je već bio veliki napredak, jer do tad ste imali jednu, sad imate 300, onda, kao što znamo, to se munjevito uvećavalo, i zato je pojava tih starih knjiga za svaku sredinu, za njenu kulturu, za njenu nacionalnu, njen identitet, za njeno etničko okupljanje uvijek bilo iznimno važno. Jel'i? Sad, vi, znači, postoje različita određenja inkunabule, ali onaj koji je nekako, čini mi se, potpuno prevladao posuda je taj da su to one knjige koje su otisnute prije 1500. Dakle, 1500. je nekakva granica. I sada je, međutim, uvijek isto pitanje kako ćete se postaviti. Da li ćete vi sada reći, recimo, da neka knjiga koja je izašla negdje u Švicarskoj ili Belgiji na latinskom jeziku, ako je priredio autor koji je iz Hrvatske, smijete li ju smatrati hrvatskom inkunabulom? Ja mislim da uglavnom ne. To znači, vi ne trebate prešutjeti da i on ima tamo svoje prste, da je on tamo nešto činio, ali mislim da je najbolji onaj najstroži. To znači da se uzme u obzir jezik i da je taj jezik namijenjen, ta knjiga i tim jezikom namijenjena toj sredini. Kad se tako gleda, onda 4 slavenska naroda imaju inkunabule. Česi su po tom bogatstvu bez premca u slavenskom svijetu. Oni, koliko ja sada znam, imaju preko 60 inkunabula, i oni u europskom tom ukupnom okruženju imaju, znači, jedno posebno mjesto u tom pogledu. Onda Hrvati imaju 9, oni su zanimljivi po tome što imaju na 2 pisma, znači imaju 6 glagoljičnih i 3 latinične inkunabule. I onda, znači, Crnogorci i Ukrajinci imaju, jeli, po 5 inkunabula, jeli, koje su jedne i druge su čirilične. Jeli. Tako da mislim da svaka ta sredina, sve te kulture koje su naslijedile tu kulturnu djelatnost, doista imaju razloga da se, kako bih rekao, ponose time. To nije samo nekakva patetična fraza, nego to je doista istina, jer, recimo, da sad se skoncentriramo na crnogorski slučaj, znači, trebalo bi vidjeti, ja ne znam koliko je li stanovnika u to vrijeme ima Crna Gora, i sada da vi pronađete ljude i da pronađete materijalna dobra koja omogućuju da vi ostvarite. To nije kao danas. Znači, vi ste morali imati materijalnih sredstava i morali ste imati ljude i morali ste imati neku organizaciju koja omogućuje da vi tada ostvarite tiskanu knjigu. Jeli? Tako da tih 5 inkunabula je, mislim, ne samo važno za, naravno, najvažnije je uvijek za tu matičnu, da u ovom slučaju crnogorsku, jeli, kulturu, ali to je, kao što su i mnogi drugi isticali, jeli, uvijek su ti veliki kulturni događaji i velika ostvarenja su uvijek i dio nečeg šireg, tako da i te inkunabule zbilja sjaju kao nekakav posebna vrijednost i evropske kulture. Zanimljivost je ovih crnogorskih inkunabula to što one ponekad imaju 2 načina brojanja godina. Znači, imaju ovaj naš koji mi računamo, kažemo, 1400 i ovaj, jeli? A imaju onaj od stvorenja svijeta, jeli? Pa se piše, ne znam, 7000 i druga se i tako. Jeli? Tako da, to je isto jedan vrlo zanimljiva stvar, jer ona govori, jeli, o tim svim slojevima koji su se nataložili na tom prostoru. Onda, jeli, ono što mislim da je važno za sve inkunabule, pa tako i za crnogorske, ne bi nikad trebalo podleći nekakvom
poluamaterskom stavu da one mogu biti zanimljive, ne znam, za jezična, povijesno-jezična istraživanja i eventualno za nekakve liturgijske forme. Jeli. One su često izvanredni kulturološki spomenici i tako je i čak i više nego u nekim drugima, u slučaju crnogorskih inkunabula. To znači njihova likovna rješenja, njihovi inicijali, one sličice koje imate uz velika slova, one uvijek slikaju neke ambijente kulturne. Ovi jeli, ljudi koji su se bavili crnogorskim inkunabulama, oni su prepoznavali, ne znam, crkvu, da je to crkva iz ovoga mjesta, da je to ovo iz onoga mjesta, dakle, one predstavljaju kulturni ambijent. Dakle, tako bi se moglo, jeli, relativno dugo govoriti o crnogorskim inkunabulama, moglo bi se nabrajati ono što ih malo razlikuje od drugih i ono što ih veže s drugim slavenskim inkunabulama, ali uvijek iznova se dolazi na to, ako se već volimo, a svi se volimo, jeli, hvaliti dostignućima svojega svijeta u prošlosti, jeli, onda je inkunabule su nešto gdje imamo najviše prava da se hvalimo time. Dakle, to je nešto doista posebno, jer trebate znati, mislim, to nije, na primjer, Česi, sam rekao, imaju, oni su bez premca, ali oni su svoje inkunabule otisnuli latinicom i oni su mogli slova, znači, posuditi u Njemačkoj, negdje drugdje, nisu morali lijevati. Jeli. A ovi koji su radili čirilicom i glagoljicom, oni su morali imati nekakve svoje majstore koji bi izrezali ta slova i tako dalje. Jeli. Znači, svatko pomalo to gleda, o tome razmišlja, mislim da ako nije neskroman, može se nakloniti pred svim tim ljudima koji su to radili, naravno, i pred svim tim, jeli, ovim feudalcima crnogorskim koji su imali smisla i želje da oni sada nađu prostor za tako nešto, da oni nađu sredstva, jer oni su, ne znam, Crnojević ili neko drugi, znači oni su u Veneciji svojim vezama, svojom moći u Crnoj Gori, svojim sredstvima i tako dalje pomogli da se sve to ostvari, jer ovi ljudi koji su bili znalci, koji su bili, kako bih rekao, bilo tiskarski znalci, bilo tekstovni znalci, da to bi znanje ostalo nama nedostupno, da nije bilo ovih koji su omogućili da se to ostvari.